Švedskoj i Finskoj, naravno sada i Švedska i Finska, najprije mora osigurati na internoj unutarnjoj razini, dakle na nacionalnoj razini, snažnu potporu za članstvo u NATO savezu, pogotovo imajući u vidu činjenicu i tu tradicionalnu sigurnosnu vanjsku politiku koja se bazira na neutralnosti. I mi očekujemo, naravno, kada evo, sve te procedure budu zadovoljene, dakle ovdje su već poslane političke poruke, da bi oni vjerojatno već mogli sada ovdje tijekom svibnja, tijekom ovog mjeseca, aplicirati za članstvo. A iza toga se sastaje Sjevernoatlantsko vijeće i onda slijedi potpisivanje protokola o pristupanju. Razborito, razumno mišljenje koje je u skladu sa našim obvezama u članstvu NATO saveza, koje je u skladu sa našom podrškom politici otvorenih vrata, koje je u skladu sa našim nacionalnim. Znači, sluša zanimaca na takvu čaku. Kažem da će poslušati nacionalne interese. A to je interese ima? Nacionalne interese. Ova vlada radi upravo na tome kako bi osigurala građanima socijalnu stabilnost, gospodarski rast i kako bi u međunarodnoj zajednici bila što istaknutije i globalna vizija. Na tome Hrvatska ovdje upravo takvim izjavama popravlja veliku štetu koju je predsjednik nanio upravo takvim izjavama. Je bi ugrozio našu reputaciju i mi ne želimo postati incidentna država, nego država koja vjeruje upravo te vrijednosti za koje smo se opredijelili kako članstvo na EU i tako članstvo u našoj savjeću. To je to.